smo se okupili kako bismo vam čestitali na vašoj ljubavi. Jer ljubav pokreće život i u život vraća. Liječi, krijepi, oplemenjuje. Sve boli, jade, tuge, gorčine potire. Ne zna za prepreke. Ne priznaje zakone, norme, regule. Jedino je ona moćna, moćnija i od vremena i od smrti. Može i ono što se čini nemogućim, nesretnog, slomljenog, izgubljenog, samo u jednom trenu preobraziti u sretna čovjeka. Ljubav je ta koja godinama spaja parove koji su danas ovdje kako bi uveličali proslavu Valentinova, tradiciju grada Požege. S vama su danas ovdje domaćin susreta, zamjenik gradonačelnika grada Požege, profesor doktor znanosti Borislav Miličević i zamjenik županice gospodin Ferdinand Troha. Yeah.